Stimulacija srca je fantastična metoda koja može promijeniti sudbinu nekoga ko je terminalno smrtno bolestan u roku od 24 sata i onda se u pravilu te osobe brzo oporavljaju. Dakle, fascinantna metoda koja doista tu malignu, da tako kažem, bolest može izliječiti, jer bolestan organ se uklanja i ako drugi organi nisu odviše stradali, mi doista možemo imati pacijenta koji je praktički zdrav i koji živi punim životom. U Hrvatskoj se transplantacija u KBC u Zagreb obavlja neprekinuto od 1988. godine. Drugi centar u kojem se obavlja transplantacija je Klinička bolnica Dubrava i prošle godine to nije bilo 10 transplantacija na milijun, nego je bilo 12,4 transplantacije na milijun stanovnika i u tome smo doista bili vodeći u Europi, a vjerojatno i ispred Sjedinjenih Američkih Država, koji su uvijek negdje isto tako oko 10 na milijun stanovnika. Tako da je to jedan veliki uspjeh hrvatske kardiologije, kardiokirurgije i općenito hrvatske medicine. On svjedoči i o tome da je naša kardiologija i kardiokirurgija doista na visokoj razini, jer bez te visoke razine medicine koja se prakticira u tim centrima ne bi bilo niti ovakvih uspjeha. Naravno da smo mi podvrgnuti i kontroli kvalitete, odnosno učinkovitosti tih programa, i možda niti jedan program liječenja u Hrvatskoj nije toliko transparentan kao liječenje transplantacijom, jer su zapravo svi naši ishodi dostupni ne samo na razini Ministarstva zdravstva, nego i na razini Eurotransplanta kojemu Hrvatska pripada. Svi naši pacijenti su na listama Eurotransplanta i svi naši ishodi, naravno anonimni, se dojavljuju Eurotransplantu koji onda uspoređuje zemlje članice Eurotransplanta koje se bave transplantacijskim programima i mi smo i tu zaista na samome vrhu, tako da možemo biti na to ponosni, ali to je jedan mali segment, jedan ekskluzivni segment naše medicinske prakse, a kad se obraćamo javnosti prigodom Dana srca, onda je to jedan šlag na vrhu torte, međutim ono što su ključni problemi naše kardiologije, to su prevencija u najširem smislu, to je dobra i rana dijagnostika, to je dobra terapija najčešćih kardioloških bolesti i to je ono što sam rekao na početku, kardiološka rehabilitacija koja je vrlo bitna da se oni pacijenti koje smo mi liječili sofisticiranim, modernim, skupim metodama da se vrate u puni život.